U srednjoj školi Matija Antuna Reljkovića uvijek se nešto radi. Učenici ovdje nisu samo učenici, već pravi stručnjaci za poslove koje obavljaju. Ove škole i jedna od komponenti je i edukacija i cjeloživotno učenje svih poduzetnika koji se bave ovom djelatnošću.
izuzetno zadovoljni kvalitetnom organizacijom natjecanja koja je održana u uvjetima kakve može ponuditi malo koja srednja škola u Hrvatskoj. To su nam potvrdili i Osječani. Šesti projekat na redu, da je trenutno 6 projekata u tijeku, da smo sad dobili 1.9. novi projekat. Fondova povukli više od 6,5 milijuna eura. Zato će drugim strukovnim školama ova Brodska biti mentor. Se rade brošule i prstenje od platna. Je li ide dobro posao? Ide sve kako treba. Zašto volim svoju školu? Moj odgovor je da nam se nude različiti oblici učenja u učionici i na praktičnoj nastavi. Sve što učimo u školi imamo priliku vidjeti i pokušati raditi. Škola je uključena u puno projekata s kojima stječemo nova znanja i prijateljstva. Osim same škole imamo i prekrasan vrt u kojem učimo i dobro se zabavljamo. Svaki učenik ima priliku biti poseban i jedinstven, a suradnjom sa inozemnim školama učenicima se nudi prilika za bolji pogled u svijet. I najvažnije od svega, dobri profesor. Polako, čekajte svoje dve. Thank you.
šta ti se sviđa u našoj školi? Pa evo, kao prvo sviđa mi se smjer koji sam odabrala, zanimljiva mi je nastava i dobra mi je ekipa. Da, meni se osobno sviđaju profesori što se ponašaju prema nama kao da su nam druga obitelj i pileći u kantini je stvarno odličan.